Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Zadnji dan kampanje, u ponoć počinje izborna šutnja. Stranke upućuju posljednje poruke biračima. Jesu li ih uspjeli animirati, znaće se u nedjelju nakon što se glasovi prebroje. Što od izbora očekuju građani? Ekipa Dnevnika provjerila na ulicama Vinkovaca. Nek budu osjetljivi prema narodu i da budu što pošteniji. U ovim okolnostima teško će se mijenjati. Znate, okolnosti su ove jako teške i bit će dobro da ostane barem ovako. U Vinkovcima u tijeku radovi na izgradnji i rekonstrukciji mreže odvodnje u sklopu projekta poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture. Po prvi puta Retkovci su dobili novi, moderno izgrađen dječji vrtić. 50-ak djece vrtić će od jeseni pohađati potpuno besplatno. Zadnji je dan predizborne kampanje i u ponoć počinje predizborna šutnja. Političke stranke i koalicije još svega nekoliko sati mogu se predstavljati biračima koji će svoj sud o njima i njihovim programima dati na biralištima u nedjelju 5. srpnja. Zbog epidemije koronavirusa i mjera zaštite, ovi parlamentarni izbori jedni su od najzahtjevnijih. Izbore će provoditi oko 75.000 ljudi, glasovat će se na oko 7.000 biračkih mjesta u Hrvatskoj i inozemstvu, a sve će pratiti gotovo 8700 promatrača. A što dva dana uoči izbora o svemu misle građani, provjerila je naša ekipa. Izborna kampanja se zahuktala. Od uvreda, galame i nezaobilaznih tema koji se tiču Tuđmana, Tita, Partizana, Ustaša, Korone, PDV-a i umirovljenika, predstavnici stranaka su svaki na svoj način pokušali uvjeriti glasače da su baš oni pravi izbor za mjesto premijera. Tko je od njih uspio? Vidjet ćemo uskoro. Točnije, za dva dana. Hoćete li vi izaći na izbore? Naravno. Ispunit ćete svoju građansku dužnost. Ako smijemo pitati, kome naginjete? Pa to ćemo da vidimo. Plenkoviću. Hoćete li vi ispuniti svoju građansku dužnost u nedjelju? Naravno. Jeste li zadovoljni dosadašnjom kampanjom? Pa baš i ne pratim iskreno, pretjerano. Sučeljavanja su mi smiješna i to je to. U proteklih 15 dana službene promidžbe birači su imali priliku upoznati gotovo 2700 kandidata sa 192 liste. Broj listi po izbornim jedinicama nije isti. Kreće se od 13 u 5. do 22 u 7. izbornoj jedinici. Jeste zadovoljni kampanjom svojih kandidata? Pa pratim, vidjet ćemo kako će biti. Ja mislim da je kampanja, čini mi se da se uče stranke kampanji, ali to ćemo tek nakon još par ti kampanja da prođemo, da će to na svoje. Izbore će provoditi oko 75.000 ljudi. Glasat će se na oko 7.000 biračkih mjesta u Hrvatskoj i inozemstvu. Sve će pratiti gotovo 8.700 promatrača, a pravo glasa ima 3.860.000 hrvatskih birača. Hoćete li izaći na izbore? Pa ne znam, stvarno još nisam odlučio. Znači niste baš zadovoljni sa odabirom? Ali vjerovatno da da. Jeste zadovoljni zapravo cijelom ovom kampanjom, bez obzira za koga? Ne, pratim. Ne pratite? Ne, nemam vremena, stvarno. Aha, a što očekujete? Jel mislite da će se nešto promijeniti? Hoće li biti nešto bolje ako dođe neka druga vlast ili ako ostane ista? Ma, ostaće isti. Mislite li da će se išta promijeniti za nas obične građane ako dođe neka nova vlast ili ako ostane ova ista? Pa u ovim okolnostima teško će se mijenjati. Znate, okolnosti su ove jako teške i bit će dobro da ostane barem ovako. Mijenja se sve inače na bolje, ali polako, to ja očekujem i ne mislim da će tako biti. Bez obzira na vlast, vlast će ostati kakva jeste, ali će se mijenjati na bolje i lagano, polako.
Na izbornim listama žena je 41%, a prosječna dob kandidata je 48,6 godina. Saborski zastupnici, njih 151, biraju se neposredno tajnim glasanjem na mandat od 4 godine. U 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj bira ih se po 14, pripadnici manjina 8 saborskih zastupnika, a dijaspora bira 3. Mislite li da dijaspora treba glasati za hrvatsku vlast? Onaj ko ne plaća porez u Hrvatskoj, ne. Po meni ne. Sva prava da, ali jedino ako ne živi ovdje ne plaća porez, ne. Moje osobno mišljenje. Ne mora se stiko zlagati. Mislim da treba. Mislim da treba. To su ljudi koji šalju u našu domovinu velike količine novca, u naš monetarni sustav, pomažu na taj način. I mislim da je to dovoljan razlog da i oni mogu glasati. Građani su dakako imali poruku za političare, ali i buduću vladu. Da se tu naprave pomaci ti neki bakar početni. Neki budu osjetljivi prema narodu i da budu što pošteniji. Podsjetimo, do kraja ovoga dana sudionici izbora za Hrvatski sabor, političke stranke i koalicije mogu se predstavljati biračima, koji će svoje mišljenje o njima i njihovim programima iskazati na biralištima u nedjelju 5. srpnja, jer danas u ponoć nastupa dvodnevna izborna šutnja. O protekloj predizbornoj kampanji i očekivanjima od predstojećih parlamentarnih izbora u Dnevniku razgovaramo s kandidatom na listi HDZ-a u 5. izbornoj jedinici, Mladenom Karlićem. Gospodine Karlić, lijep pozdrav, dobrodošli u studio Dnevnika. Hvala, dobro večer, pozdrav i vama i vašim gledateljima. Evo, zadnji dan kampanje, svega nekoliko sati ostalo je do predizborne šutnje, pred parlamentarne izbore koji nas čekaju 5. srpnja. Po mnogima bit će to najneizvjesniji izbori. Dijelite li vi tako mišljenje? Pa bit će vjerojatno neizvjesni, možda ne za sve. Ono, ja već sad po anketama se vidi zapravo da i HDZ i Restart koalicija će otprilike nekako biti blizu sa najvećim brojem glasova, a ovo drugo je pitanje kako će se podijeliti. Mislim da je puno neizvjesnije i za Most i za one male stranke, stranku bez imena, ne znam, i Pametno i slično, što imaju neku šansu da uđu u Sabor, ali je upitno hoće li naši sugrađani dati povjerenje ili neće. Jesu li izvjesne postizborne koalicije? Pa ja mislim da to neće biti problem. Ja mislim da su svi sudionici ovih izbora, svi oni koji žele neki način upravljati Hrvatskom državom, svjesni ozbiljnosti situacije, svjesni krize u kojoj se nalazimo, posebno sa virusom, naravno uz to onda i gospodarskom krizom, i da će svi biti toliko ozbiljni da neće dozvoliti da se ponovo 3-4 mjeseca razvlači postizborno vrijeme, nego da ćemo ići na sklapanje nekakve koalicije koja bi bila ozbiljna, stabilna, jer jedno tako možemo donijeti građanima jedan bolji život, riješiti te probleme koje imamo, riješiti tu neizvjesnost, strah koji će nastati i zbog virusa, ali i zbog gospodarstva, znači i mogućnost zapošljavanja. Ako HDZ dođe u priliku sastavljati vladu, s kime će koalirati? Pa ja mislim da će to biti sigurno, da će Hrvatska demokratska zajednica biti ta koja će sastavljati vladu. Ja čak vjerujem, pa evo i prema anketama, ali naravno kako ankete, uvijek nekako imam dojam da malo HDZ uzmu koji glas više, odnosno koji mandat, jer da će taj rezultat biti i bolji nego što anketa pokazuju i da ćemo imati naravno priliku za sastaviti vladu, a ja mislim da onda to neće biti problem. Prvo zbog toga što naš predsjednik Andrej Plenković je vrlo ozbiljan, kvalitetan pregovarač koji će, ja sam uvjeren, naći načina i mogućnost kako da napravi ozbiljnu koaliciju koja će biti u interesu hrvatskih građana, dati one mandate koji je logično nekako i da damo onom partneru koji će biti s nama, a sve u cilju da svi zajedno ozbiljno uhvatimo se posla i idemo dalje. Spomenuli ste ankete. Kada govorimo o 5. izbornoj jedinici, ankete vam daju 7 mandata HDZ-ovoj listi Sigurna Hrvatska. Po tim anketama onda vi ulazite u Sabor s obzirom na to da ste na šestom mjestu. Zadovoljni ste s time, pretpostavljam? Pa jesam. Prvo, zadovoljan sam što nam ankete daju 7 mandata. To je nekako i naša bila želja, ali naravno bilo bi super kad bi uspjeli osvojiti 8. mandat. I evo zato i molim sve naše članove, sve naše simpatizere, sve one koji vide Hrvatsku demokratsku zajednicu i Andreja
Plenkovića kao ozbiljnu stranku koja može Hrvatsku voditi u jednom pozitivnom smjeru, u smjeru napretka u sljedećem mandatu, da nam daju svoje povjerenje, da ostvarimo i taj osmi mandat, da onda imamo što stabilniju hrvatsku vladu, da imamo što stabilniju i stranku, što snažniju, da možemo ostvarivati te naše projekte koje su predviđene zacrtani, a sigurno će onda biti puno bolje i cijeloj Slavoniji, jer ćemo onda moći ostvarivati one naše projekte koji su nekako u onom cijelom sustavu projekta Slavonije, Baranja i Srijem i tako omogućiti i zapošljavanje i realizaciju brojnih projekata, zapošljavanje naše operative i građevinske i stručne i investicije na području Hrvatske. Ako HDZ uspije ustrojiti vlast, kako ćete se nositi sa koronavirusom? Epidemija se ponovno razbuktala, što sada? Pa je, kad gledate realno, zapravo to nije nekakav velik broj. Kad na cijelu Hrvatsku, ne znam, dnevno 80-ak osoba je zaraženo virusom, od toga najveći broj imaju blage simptome, čak ne moraju biti ni u bolnici. Dobro, ali na dvostruko manji broj država cijela bila zatvorena. Tako je, zato što u prvom trenutku kad je bio onaj početak krize nismo znali ni kakav je virus, ni koje su posljedice, koje su zapravo njegove komplikacije, na kog dijelu je puno snažnije, na kog manje. Sad u ovom trenutku znamo, znači da su najosjetljiviji stariji ljudi, ljudi koji su bolesni, koji su imunokompromitirani, znači koji imaju imunološke bolesti, koji imaju maligne bolesti. Bitno je da njih zaštitimo, da njih sačuvamo. Bitno je da sačuvamo zdravstveni sustav, da virus ne uđe u zdravstvene ustanove, jer to je problem koji mora. Sad imamo iskustvo, pa nam je to malo lakše. A s druge strane, znači sad se više u ovo ljetno vrijeme zaraze mladi ljudi. Mislim da je preko 50% ili oko 50% mladih ljudi koji imaju puno jači imunitet, koji puno lakše to podnose, tako da su simptomi puno blaži. Mislim da će teško, više nemoguće zapravo zatvoriti bilo pa sve pacijente, bilo Hrvatsku u karantenu ili pa jednu drugu zemlju. Vidim da se Evropa otvara kompletno, znači prema i ostalim zemljama koje nisu unutar Europske unije. Što je s javnim okupljanjima? Znači, moramo to. Ono što je bitno kod javnih okupljanja, da se ipak pokušaju smanjiti i na što manji broj ljudi i da drže tu distancu koja je najvažniji zapravo segment, da ne približimo metar i pol do dva, budemo jedni od drugih, da se previše ne približimo. Iako smo mi navikli zapravo komunicirati ono blisko jedan uz drugoga, pa i ljubit se i grliti i ne znam, pružati ruke, to je nešto u našoj filozofiji ili tako smo odgojeni u odgoju. Tako da, evo, na tog se moramo naučiti. Znači, pranje ruku, dezinfekcija, distanca, to je nešto na što moramo obrati pažnju. Naučiti, mislim da smo kroz ova tri mjeseca puno toga naučili, kako se treba ponašati, jer smo bili zatvoreni, pa nam je to bilo teško. E sad ćemo pokušati, znači, bez zatvaranja, a isto se toga pridržavati. Naravno, ljeti je to puno teže, jer se svi volimo biti nekako vani među ljudima, ali kad dođe, ja vjerujem, jesensko vrijeme, da ćemo se mi polako još biti odgovorniji i paziti da ne bi nam se ta kriza i epidemija pogoršala. Je li se držala distanca na Lovačkom domu u Županji? Vidjeli smo u medijima, pronijela se vijest kako je tamo bilo okupljeno više stotina ljudi. Ispostavilo se poslije kako je gospodin Dekanić, koji je također bio tamo zaražen. Jeste li vi bili tamo? Da, jesam, bio sam tamo, ali nije se virus tamo proširio. To je zapravo jedna dezinformacija, odnosno to je pokušaj diskreditiranja, ja bih se usudio reći, evo, i gradonačelnika Županje, pa i Hrvatske demokratske zajednice, pa naših ministara i potpredsjednika Marića. Ne, nije tamo bilo 500 ljudi, tamo je bilo možda u ukupnom od 13 sati pa do negdje 15, odnosno 17 sati do kad je to trajalo. Ukupno možda da, ali bilo je možda 100-njak do 150 ljudi i to sve vani. U jednom trenutku sve vani. Svi smo morali prati ruke, dezinficirati kad smo dolazili. Niko se nije, stvarno smo se pozdravljali onako laktovima ili nikako ili mahali. Tako da stvarno nije bilo prisnog kontakta. Naravno, osim druženja preko stola, jel tako, koliko je to moguće, ali su bili raštrkani, to je bilo vani, znači na otvorenom prostoru između drveća, i ja sam siguran da nije virus, koliko imam informaciju, došao iz Županje, nego da se gospodin Dekanić zarazio na jednom sastanku u Požegi, a u Požegu je došao iz Đakova virus, tako da zapravo to nema veze sa Županjom. Mislim da je to jedno podmetanje zapravo i želja da se naškodi Hrvatskoj demokratskoj zajednici i gradu Županje. Dobro, ali gospodin Dekanić, kreće se pa i u vašem krugu, u krugu kandidata 5. izborne jedinice, aktivni sudionik predizborne kampanje. U tom smislu, evo, bojite li se vi možda zaraze? Jeste li se
testirali? Jesam, testirao sam se, naravno, tako da evo, čekam rezultat. Nemam simptome nikakve. Ne mogu reći da sam se previše družio s Gundekanićem. Čak nisam bio ni na bosutskim danima jer smo imali druga događanja u Jarmini. Tako da nisam bio u bliskom kontaktu s njim, osim na stožeru 10 minuta. Međutim, to vidjet ćemo, kažem, rezultate, ali mislim da se neće proširiti virus tako. Imamo još toliko vremena za vašu poruku biračima za nedelju. Evo, ja bih pozvao sve hrvatske građane, sve naše sugrađane, naše Vukovarsko-srijemske županije da iziđu na izbore. Mislim da je to jedan lijepi dan kad mogu stvarno odlučiti kome žele dati svoj glas. Ja sam uvjeren da je lista Hrvatske demokratske zajednice najbolja, najjača. Kog ćete izabrati, evo, to je na vama vaša odluka, ali sam uvjeren da želite sigurnu, stabilnu Hrvatsku, Hrvatsku koja nas vodi u sigurnu budućnost i vjerujem da ćete svoj glas dati Hrvatskoj demokratskoj zajednici, ali naravno onaj ko to ne bude želio, možda bilo kojoj drugoj stranci, bitno je da odradimo dobro, kvalitetno i da damo priliku da se izabere jedan novi sastav, ozbiljan sastav Hrvatskog sabora koji će Hrvatsku voditi u dobrom smjeru. Gospodine Karlić, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Marko Pavić u radnom je posjetu u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tom prilikom uručio je ugovore korisnicima s područja Vukovarsko-srijemske županije. Donijeli smo ukupno 40 milijuna kuna ugovora, čime se ova županija približava gotovo 3 milijarde kuna ulaganja. A sva ta sredstva su u sklopu projekta Slavonija, Baranja, Srijem. Podsjetio bih da je vlada potakla, odnosno osnovala projekt kako bi usmjerila upravo ulaganja u našu Slavoniju, u našu Baranju, u naš Srijem i usmjerila 13 milijardi kuna, od toga upravo u ovoj županiji, u Vinkovcima, Vukovaru, preko 3 milijarde kuna ulaganja. Predsjednik vlade je osigurao za buduće razdoblje dvostruko veća sredstva, tako da neka se svi pripreme projekte za buduće razdoblje, bit će dvostruko više projekata. Ja tu moram posebice istaknuti ministra Banožića kao nekog iz Vinkovaca koji skrbi o projektima za cijelu ovu županiju, za grad Vinkovce i lokalne i regionalne vlasti. Ministar Banožić je upravo ta osoba koja je kontakt točka, odnosno spona između projekata, nas u vladi, županije i lokalne zajednice. Upravo to da su ministri na listi dovoljno govori koliko je snažna poruka i Slavoniji i cijelim 5 slavonskim županijama da ministri koji su odgovorni upravo za javne politike, tu bi posebice istaknuo potpredsjednika vlade, ministra Marića, koji je poreznom reformom osigura našim načelnicima i do 50% više proračuna, osigurava sredstva za projekte. Ministar Aladrović osigurava sredstva za zapošljavanje, posebice putem europskih fondova. Posljednjega dana predizborne kampanje još jednom je potporu kandidatima s HDZ-ove liste za 5. izbornu jedinicu dao i predsjednik Županijskog odbora HDZ-a Dražan Milinković. Evo što je poručio biračima. Evo, izuzetno sam ponosan i čast mi je što sam bio sa predsjednicima Županijskog organizacija i predsjednikom stranke Andrejom Plenkovićom kad smo kreirali izbornu listu za 5. jedinicu, da imamo najbolju listu koju sačinjavaju, kako ste rekli, 3 ministra, sačinjava 5 saborskih zastupnika, imamo gradonačelnike, načelnike i imamo branitelje. I iskoristio bi sad priliku i pozvao bi sve građane da iziđu u nedjelju na izbore, da glasaju za HDZ, za ovu listu na 5. izbornoj jedinici, listu broj 8, i da damo potporu Andreju Plenkoviću, slaganju nove vlade i vođenju Hrvatske u stabilnom smjeru. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić obišao je radove na izgradnji i rekonstrukciji mreže odvodnje koji se na području grada Vinkovaca provode u sklopu dva projekta: poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture na području aglomeracije Vinkovci, Otok, Ivankovo i Cerna Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije, te projekta regionalnog vodovoda Istočne Slavonije. Uz Genšerovu ulicu radi se ili će se raditi i u Lapovačkoj, Borinačkoj te u ulici Ruđera Boškovića,
Brojni radovi znače i gužve u prometu, pa iz Vinkovačke gradske uprave mole sugrađane za strpljenje i razumijevanje. U okviru dva projekta poboljšanje vodokomunalne infrastrukture na području aglomeracije Vinkovci, Otok, Ivankovo i Cerna i projekta regionalnog vodovoda Istočna Slavonija, u srijedu 1. srpnja počelo je izvođenje radova na izgradnji i rekonstrukciji mreže odvodnje u Genšerovoj ulici u Vinkovcima. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić u pratnji suradnika obišao je lokacije radova. Ta dva projekta ukupno će težiti negdje 10 milijuna kuna samo ovdje u Genšerovoj ulici. Dobit ćemo kompletno novu infrastrukturu. Znamo da je bilo problema, da je na određenim mjestima i propadalo i s ovim i rješavamo problem i kanovaca, svih onih oborinskih voda koje su stvarile problem našim građanima. S obzirom na to da je riječ o vrlo prometnoj Vinkovačkoj ulici, u sljedećem razdoblju moguće je otežano prometovanje. Iz gradske uprave mole građane za razumijevanje i strpljenje dok traju radovi, te da poštuju postavljenu prometnu signalizaciju ili koriste obilazne pravce u sljedeća dva mjeseca koliko je predviđeno trajanje radova u ovom dijelu grada. Koristim priliku da se ispričam svim građanima i Genšerove ulice, ali svim onima koji su je koristili, ipak je ovo jedna od glavnih ulica grada Vinkovaca. Ovakvi radovi, istaknuto je, imaju dvostruku ulogu. Osim što poboljšavaju vodokomunalnu infrastrukturu i samim time podižu kvalitetu života građana na ovom području, daju i priliku za rad lokalnim poduzetnicima. Ono što je bitno, zapošljavamo našu infrastrukturu, odnosno građevinsku operativu sa područja naše županije, tako da nekoliko godina će zapravo naši građevinski radnici imati tvrtke, imati posao, što je jako važno u ovim vremenima, posebno u vremenima ovakvih kriza kao što je korona i koja zaustavlja gospodarstvo. Glavni izvori financiranja ovakvih projekata su EU fondovi i iznimno je važno nastaviti istim smjerom, napominju iz grada. Ja mislim da je naša županija jedna od onih koji je najjače povukla sredstva iz Europske unije, koje je kandidirala izuzetno velik broj projekata. Mislim da tu možemo stvarno biti ponosni i na županijsku razvojnu agenciju, na gradsku razvojnu agenciju, na sve agencije koje su u našoj županiji, koje su se dobro pripremile, zahvaljujući naravno i našim ministrima koje smo imali i imamo u hrvatskoj vladi, pa i iskustvo koje imamo kroz dugi niz godina. Uz radove na aglomeraciji u Vinkovcima se ovih dana radi i obnova Lapovačke te Borinačke ulice, kao i rekonstrukcija ulice Ruđera Boškovića. Sve to neće proći bez prometnih zastoja i zato se još jednom Vinkovčani mole za strpljenje. Ugrožena realizacija projekta Vukovar Tower u vrijednosti 185 milijuna kuna. Tako je nazvana danas održana medijska konferencija ispred derutnog hotela Dunav, koju je sazvalo čelništvo grada Vukovara kako bi javnost izvijestili o problemima u provedbi ovog projekta, koje im po riječima zamjenika vukovarskog gradonačelnika Marijana Pavličeka uzrokuje Ministarstvo kulture. Pavliček je na koncu konferencije ustvrdio da iza svega zapravo stoji politika. Nastavlja se saga oko vukovarskog hotela Dunav, na čijem je mjestu prema planu vukovarskih gradskih vlasti do 2023. godine trebao stasati velebni hotel s 4 zvjezdice na 36 katova. Potvrda toga bilo je potpisivanje ugovora o kupoprodaji s predstavnikom investitora Đekom Đorđićem u svibnju 2019. Grad Vukovar je, podsjetimo, postao vlasnik hotela koji u funkciji nije već 10 godina u siječnju 2018. kupivši ga od tvrtke Eurko za 10 milijuna 360 tisuća kuna, nakon čega su uspjeli naći i spomenute investitore, te se krenulo s izradom predmetnog prostornog plana i urbanističkog plana uređenja središta grada. Zatražili smo mišljenje javnopravnih tijela. 17 javnopravnih tijela nije imalo nikakvu primjedbu što se tiče željene izmjene prostorno-planske dokumentacije. Jedino je Ministarstvo kulture, odnosno konzervatorski odjel u Vukovaru, imalo primjedbu. Naime, cjelokupna ova površina na kojoj se nalazimo, od vodotornja pa sve do luke Vukovar, nalazi se unutar jedne kulturno-povijesne cjeline. Dok sama zgrada koja se nalazi iza mene nema svojstvo kulturnog dobra. Nakon dopisa nadležnih i uputa o održanju mjera zaštite kulturnih dobara, krenuli su sastanci između predstavnika grada i predstavnika Ministarstva kulture, na kojima je, kaže Pavliček, postalo očito da bi se investiciji vrijednoj 185 milijuna kuna mogli ispriječiti problemi. Na kojima su bili sami investitori, gdje su pojedini savjetnici ministrice Obuljen bili izuzetno vulgarni u tim sastancima, kao da predstavljaju seosku krčmu, a ne Ministarstvo kulture, gdje su u startu rekli da se ova zgrada ne uklapa, to jest ide na rješenje u postojeću vizuru grada Vukovara,
a očigledno se uklapa ruševina koja se trenutno nalazi iza nas. Problemom oko konačnog uređenja ovog dijela središta grada i pretvaranja derutnog hotela Dunavu u velebno moderno zdanje bio je upoznat i predsjednik vlade, napominje Pavliček. I početkom prosinca 2019. godine je ovdje u Vukovaru sa 6 ministara i sa investitorima održan jedan sastanak gdje je premijer Plenković upoznat sa svime i rekao da ćemo do kraja godine dobiti odgovor od Ministarstva kulture, bio on pozitivan ili negativan. Odgovor naravno da nije došao, no međutim došlo do sastanka sa ministricom Obuljen Koržinek gdje je po izričitoj, znači, uputi ministrice kulture grad Vukovar trebao izmijeniti konzervatorsku podlogu. Da bi nakon toga, kako je sama ministrica rekla, ministarstvo dalo suglasnost za predmetnu izmjenu prostorno-planske dokumentacije. A nakon slanja izmjena dva puta, suglasnosti i odgovora i dalje nema. A ne stignuli do 5. rujna, sve pada u vodu i kreće iz početka. Time onemogućuju najveću investiciju privatnog sektora u gradu Vukovar nakon Domovinskog rata u vrijednosti od preko 180 milijuna kuna, koliko je bilo predviđeno, i time stopiraju daljnji razvoj grada Vukovara. Uz obrazloženje, laički rečeno, da se nova zgrada te visine ne uklapa u vizuru grada Vukovara. Gradske vlasti uvjerene su da iza svega stoji politika, a ne struka. Mišljam sam da ovo definitivno pitanje politike, znači, jer nam nitko ne može objasniti, znači, pa čak ni struke, da zgrada koja ne je zaštićeno kulturno povijesno dobro ne može biti uklonjena i ne može se izgraditi nova zgrada. Ponašanje predstavnika Ministarstva kulture Pavliček je nazvao sramotnim, a ovu situaciju pravom slikom stanja administracije u Hrvatskoj. No grad Vukovar od projekta ne odustaje, kao niti investitori. Ipak, s obzirom na trenutno stanje vrata Vukovara s dunavske strane, nekadašnji biser grada i nekada omiljeno kupljalište Vukovaraca, još će očito pričekati neke bolje dane. Po Pavličekovom uvjerenju moglo bi to biti uskoro, kad na čelo prozvanog ministarstva dođu novi ljudi. Od iduće pedagoške godine djeca vrtićke dobi iz Retkovaca i Prkovaca više neće morati odlaziti u dječji vrtić u obližnje Ivankovo ili pak izvan općine. Po prvi su puta Retkovci dobili novi, moderno izgrađen dječji vrtić za čiju je izgradnju Đakovačko-osječka nadbiskupija darovala zemljište. Izgrađen je u okviru programa ruralnog razvoja, a vrijednost izgradnje je 4,5 milijuna kuna. Novi vrtić namijenjen je za dvije grupe ukupnog kapaciteta 48 djece koje će vrtić od jeseni pohađati potpuno besplatno. Danas je ova hvale vrijedna investicija i službeno otvorena. Iako će s radom započeti s početkom nove pedagoške godine, dječja pjesma u novom vrtiću u Retkovcima već danas se orila. Jer područni dječji vrtić Pčelica u Retkovcima danas je svečano otvoren. Čast otvoriti pripala je polaznici vrtića. Dječji vrtić u Retkovcima prva je investicija ovakve vrste u ovome naselju i baš zbog toga je laknulo mnogim roditeljima koji svoju djecu već godinama voze u obližnje Ivankovo ili pak vrtiće izvan mjesta prebivališta. Zasigurno da je naša briga, naš strateški cilj je obitelji mladi, što znači i ova naša djeca, treba stvoriti što kvalitetnije uvjete za život. Ali ono što je vrlo važno, da sva naša djeca koja budu pohađala vrtić na području općine Ivanko, rekli smo da imamo sada tri objekta, je od 1. rujna besplatan vrtić, što će doprinijeti ponovno kvaliteti života, razvoju i povećati potrošnju naših obitelji. Zgrada potpuno nova, pa je samim time sve lijepo i moderno uređeno. Igraonice, kuhinja, spremište, kotlovnica, vanjsko igralište, a tu su i visoki standardi mjera sigurnosti za boravak djece u zgradi vrtića. Od jeseni će ovaj vrtić pohađati dvije skupine djece od 3 do 7 godina iz Retkovaca i obližnjih Prkovaca. I ja sam, evo, kao načelnik ponosan što ćemo ovdje ostvariti brigu za 48 naše djece. Zaposlit ćemo 4 nove odgajateljice i jednu pomoćnu osoblju. Gradnja je sufinancirana iz programa ruralnog razvoja mjere 7.4, jer cilj je putem Ministarstva poljoprivrede utjecati na ostanak i opstanak slavonskih sela i stvaranja života u njima. Svečanosti otvorenja u Retkovcima je nazočila ravnateljica Agencije za plaćanja. Ovo je sad izgradnja i opremanje u potpunosti financirano sredstvima iz programa
ruralnog razvoja, govorimo o investiciji nešto veće od 4 milijuna kuna, od čega je 3,6 milijuna kuna iz EU sredstava. Potpuna izgradnja, opremanje vrtića, ono što je bitno van, isto tako izgradnja dječjeg igrališta, cjelokupnih zelenih površina okolo vrtića, znači u potpunosti financiran iz programa. Mi u posljednje vrijeme bilježimo veći broj rođene djece od umrlih, što je vrlo važno, i što je vrlo važno da nam se svaki dan skoro neko ovdje doseli, što znači da ovdje ima razloga ostati i živjeti. Zemljište na kojemu je izgrađen Retkovački vrtić darovala je Đakovačko-osječka nadbiskupija. I za kraj još jedna dobra vijest za sve roditelje vrtićke djece. Naime, od jeseni će pohađanje vrtića biti potpuno besplatno za svu djecu. Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991. do 1995. Naziv je knjige predstavljene u Pastoralnom centru u Vukovaru. Knjiga govori o stradanjima Hrvata u Bosni i Hercegovini u navedenom razdoblju. Autori drže da knjiga ima nacionalni značaj jer je u njoj prikazana vojna i politička povijest Domovinskog rata u Hrvatskoj, no i u BiH. 3261 civil i pripadnik Hrvatske vojske poginuo je u Bosni i Hercegovini za vrijeme Domovinskog rata. Njih više od 2000 od srpskih i više od 120 od bošnjačkih snaga, a zločini počinjeni nad njima zataškavani su i do današnjeg dana nisu procesuirani. Upravo zbog tih zastrašujućih podataka prije 10 godina javila se potreba za objavljivanjem knjige pod nazivom Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini od 1991. do 1995. koja je svjetlo dana ugledala ovih dana. Istaknuto je na predstavljanju uratka u Vukovaru. Knjiga Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini od iznimnog je značaja ne samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini, nego i za Hrvatsku, jer na jednom mjestu govori o događajima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini u vrijeme Domovinskog rata, a posebno se osvrće na događaje u Bosni i Hercegovini i na sukob između Hrvatskog vijeća obrane i armije Bosne i Hercegovine. Ova knjiga ima veliki nacionalni značaj, jer prvo ova je do sad najznačajnija knjiga koja je napisana o Domovinskom ratu, koja je prikazana vojna i politička povijest Domovinskog rata kako u Hrvatskoj, tako u Bosni i Hercegovini, ali s posebnim osvrtom na hrvatsko-muslimanski sukob. Knjiga Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini od 1991. do 1995. zorno prikazuje karakter rata i istinu o sukobima, pogotovo hrvatsko-muslimanskom sukobu, gdje donosi niz izvornih dokumenata, zemljovida te ostalih materijala iz kojih se jasno vidi da Hrvati nisu odgovorni za taj sukob, te da se bez hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i Republike Hrvatske Bosna i Hercegovina ne bi mogla obraniti od velikosrpske agresije. Istaknuto je među ostalim na predstavljanju ove knjige, koja je vrijedni povijesni dokument. Ono što je jedinstveno u ovoj knjizi su ona je u dva dijela, ona je dvojezična, hrvatsko-engleska, a u drugom dijelu knjige su poimenično navedeni civili koji su ubijeni u Bosni i Hercegovini i zarobljeni pripadnici HVO-a. Složenost problematike i problematičan prikaz u medijima koji često zanemaruje izvore o ratu u Bosni i Hercegovini razlozi su zbog kojih je u knjizi u odnosu na vojne operacije u Hrvatskoj malo detaljnije prikazan vojni aspekt događanja u Bosni i Hercegovini, posebice muslimansko-hrvatski građanski rat u Bosni i Hercegovini. U drugom dijelu ove knjige navedeni su zločini koji su pripadnici Vojske Republike Srpske, Jugoslavenske narodne armije, paravojne četničke postrojbe, kao i Armije Republike Bosne i Hercegovine i muđahedinske postrojbe koje su bili pod zapovjedništvom Armije Bosne i Hercegovine napravili nad hrvatskim civilima i zarobljenim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Uz naglasak da su osjećaju s obiteljima svih žrtava rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini od 1991. do 1995. uzrokovanog velikosrpskom politikom, urednici knjige istaknuli su da je namjera objavljivanjem imena civila i zarobljenih pripadnika Hrvatske vojske, koje su ubili pripadnici srpskih i muslimanskih snaga u Bosni i Hercegovini, upozoriti na stradanje hrvatskog naroda u ratu u Bosni i Hercegovini u navedenom razdoblju, o čemu se još uvijek jako malo zna. Stigli smo do kraja dnevnika, podsjećamo još na najvažnije vijesti dana.
Zadnji dan kampanje u ponoć počinje izborna šutnja. Stranke upućuju posljednje poruke biračima. Jesu li ih uspjeli animirati, znaće se u nedjelju nakon što se glasovi prebroje. Što od izbora očekuju građani? Ekipa Dnevnika provjerila na ulicama Vinkovaca. Nek budu osjetljivi prema narodu i da budu što pošteniji. U ovim okolnostima teško će se mijenjati. Znate, okolnosti su ove jako teške i bit će dobro da ostane barem ovako. U Vinkovcima u tijeku radovi na izgradnji i rekonstrukciji mreže odvodnje u sklopu projekta poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture. Po prvi puta Retkovci su dobili novi, moderno izgrađen dječji vrtić. 50-ak djece vrtić će od jeseni pohađati potpuno besplatno. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.